Evo ga ljudi, malo drugačije okruženje, malo drugačiji tip videa. Pričat ćemo samo par snimki s aerodroma, neki uvod, a poslije je postalo prezanimljivo, manje sam snimao, ali sad kad su se koliko toliko slegli dojmovi možemo ispričat malo o Rumunjskoj. Evo ljudi, idemo se prijaviti na nesigurnu mrežu i vidjet ćemo koja je brzina. Not good. Uspio sam izboriti window seat i to free. Sodvesna jeka. Room tour. TV. Ima ovaj tempomat. Svitla. Evo ga svitlo. Kome sad ovdje virovat? Vjerojatno je 10 puta bolje od onog smještaja u kojem ćemo biti. Evo malo lokalne kulture. Rumunjska ko Rumunjska nije zemlja onako trećeg svijeta. Ne znam šta ljudi razmišljaju. Gledao sam dosta ljudi koji su o ovim području bivše Jugoslavije isto razmišljali. Onako, ali još tamo traje rat, je li još tamo diktatura, komunizam, ruševine. Ne znam, dosta ljudi o to tako misli, ali prava istina je da je zapravo istočna Europa, bila Varšava, bila Bukurešt, Bratislava, zapravo puno i sigurnija i po pitanju stope kriminala, sasvim uredna po pitanju životnog standarda. Znači, puno manja šansa je da te neko randomly onako izbode na ulici, napadne ili nešto eksplodira u Klužu nego li u Londonu. Mislim da je manja šansa nego li i u Hrvatskoj čak, jer je Kluž bio proglašen najprijateljskijim gradom po nekoj anketi, provjerite na internetu, ili u onako top 5 najprijateljskih prema strancima, a i studentski je grad. Nismo bili u Bukureštu, zapravo cijela Rumunjska je dosta centralizirana i taj Bukurešt ima krcato stanovnika, Kluž ima manje, oko 300.000, sasvim pristojan grad. Malo pari na Đakovo, to je činjenica. To svaki put kažem. Uz nužno poštovanje cijeloj Italiji, sa utjecaj Italije možete vidjeti na Dalmatinskoj obali, dok utjecaj ovih germanskih država možete vidjeti gore. Tipa bili smo u Miluzu, sami istok Francuske, Alsace, Lorraine, taj grad je jednostavno pari Zagreb. To smo bili odmah rekli kad smo ga vidjeli, dok neki manji italijanski gradovi pare Split. Ovo je grad i sa 3 imena, jer je imao mađarsko, rumunjsko, njemačko ime. I isto su se isprepleli ti utjecaji koji su se isprepleli u sjevernoj Hrvatskoj. Ali dalje je zanimljiv. Još jedna zanimljiva stvar, tamo se rodio Matija Korvin. Znate iz povijesti, baš ste čuli za ime. On je bio vojskovođa koji je zapravo rođen na području iste države u kojoj je Hrvatska bila. Ta država se protezala sve do te sjeverne Transilvanije. A Kluž ima i svoj klub. Mislim, svaki skoro grad ima svoj klub, a Kluž je čak igrao u Ligi prvaka, mislim 12. 13. Baš ću pokušati naći album sa sličicama, možda imam kojeg igrača Kluža. Poznati po smeđim medvjedima, ili ti ga Ursus arctos, kojih je u Rumunjskoj najviše od svih zemalja u Europi, čak od 6 do 7 tisuća. Nakon njih slijedi, ja mislim, Švedska sa 3000, pa Slovačka, Estonija sa po 1000, a u Hrvatskoj ih ima oko 900. I kad smo došli tamo, sve su bile neke šale na našo medvjedima, ali onda smo imali 5 minuti priče o zaštiti od medvjeda, tako da medvjed nije samo u priči, nego je medvjed tu stvarno. Pogotovo u ovim sjevernim dijelovima kojim smo dosta bili. Bili smo u regiji Bukovina, to je jedan dio kojeg dijele Rumunjska i Ukrajina, koji je ovako baš šumski dio. Tako da pogotovo u tom dijelu možemo naći Ursusa. Što još ima zanimljivo općenito u Rumunjskoj, drugo je platežno sredstvo. Plaća se lejima, što je zapravo lav. I meni se baš sviđa kako je raspoređena poen. Malo je jači od kune, znači 5 leja je 1 eur, a
a poeni od jednog leja, što znači da zapravo imate papirnatu novčanicu od 20 centi. Europi bar fali 1 eur da ima papirnati, to bi bilo isto super. Što još imamo? Zanimljivo jela i pića. Zanimljiva stvar u Rumunjskoj, točnije u Temišvaru, na zapadu Rumunjske, blizu Srbije, se rodio Francesco Ili. Vjerojatno ste vidjeli takve kave. Kava je u kafićima ok, što se tiče jela, uglavnom su bazirana na kupusu, grahu, neke čorbe. Nacionalno jelo im je sarmale, a slično ima još ćevape, zovu ih mići ili tako nešto malo veći ćevap. U Klužu, Varza a la Kluž, to onaj neko bi ja preporučio, a nisam znao šta je, pa sam pogledao na internet, poslije sam to pojao, to je zapravo nešto slično kao lazanje, samo umjesto tijesta od lazanje je kupus. I zapravo znači prevedeno kupus na Kluž način. I dosta ok, cijenom pristupačnije nego li u Hrvatskoj šta bi bilo. Ali što smo rekli, životni standard je, ja mislim, malo gori nego u Hrvatskoj, to je činjenica. Oni su jedini romanski jezik na ovom području okruženom Slavenima i smatraju za sebe da su nasljednici Rima. Nedostatak znanja engleskog vjerojatno možemo povezati sa manjkom turizma, iako je dosta zanimljiva zemlja koja može ponuditi dosta stvari. Na toj području je bila pokrajina Dačija koja je bila rimska provincija i sad rumunjski je zapravo neki miks nekog slavenskog i talijanskog jezika. A kad sam kupovao magnetiće, bilo je 10 leja, što je onako 2 eura, isto dosta, s obzirom da smo rekli da je niži standard. Ali ja govorim onako ten i onda kao ne kuži ten, znaš, ne kuži onako osnove brojeva i onda sam dječi može. I čak dobar dio Rumunja zna talijanski. Jedino jedna mi je baš bila me iznenadila kad sam se navikao da slabo pričaju engleski, šta sam do WC-a, pitam kaj jel vamo. I ova kaže, oh yeah, downstairs, tako da možda na mlađim generacijama ostane svijet. To je manje više to. Pokušat ću ubacivati i sječke, možda poslije, možda prije, možda tijekom videa da ne bude dosadan. I potrudite se, putujte, tražite. Možete zapravo jako jeftino ili skoro besplatno proputovati svijet. Postoje razni programi od Solidarity Corpsa europskog gdje možete volontirati do Erasmus razmjena. Bio sam u Rumunjskoj, bio sam u Grčkoj, u kvartovima koje ne znam izgovoriti. Samo zato što sam se nekad potrudio nešto napraviti, potrudio se, nekad se samo trebate prijaviti. I tako da iskoristite stvari koje vam se nude dok ste mladi, dok imate vremena i dok vam se da. By the way, što se tiče grčkih kvartova, bili su ovdje i Grci i pokazao sam nekima onaj video iz Atene i oni su rekli kao pa jebate, ovo je, ja mislim, najopasniji kvart u cijeloj Ateni. A Atena je sama po sebi opasna. Možete pogledati stopu kriminala Kluža i Atene, usporediti. Ali nama je to isto govorio onaj taksist, ali nismo ga shvatili ozbiljno. I eto, to je manje više to. Pogledajte još koji video. Pozdrav svima koji gledaju, pozdrav svima koji su bili tamo s nama i to. Aj poz. Zašto je ovo antikomuniste, a ima Srpi Čekić, možda je kao prekrije, razbijeni Srpi Čekić, vidiš. Ujte, jučer sam nabavio, jebate, predobar suvenir. Znači, gledaš ove kuće i razmišljaš u kojoj najrađe ne bi prespavao. Evo ljudi, tamo smo se prošli neki najgori mosto nikad koji je cijeli sklizak, razbijen i skroz nagnut poviše ove cool rijeke koja je duboka onako 20 centi. Fun things in Romania. Nice. At the beginnings, Banyal do.
Rom. Evo taste test, rumunjska čokolada, malo se otopila. I nije neka, samo je rumunjska, to je to. Uzmi je. Nije loše. Još jedan neopisivo važan detalj kojeg sam zaboravio. Randomli smo šetali Klužom i vidjeli ovo. Eto, bilo kuda.